Udruga hrvatskih dragovoljaca Domovinskog rata Nova Gradiška već godinama njeguje tradiciju hodočašćenja prema gradu Vukovaru na dan obljetnice grada Vukovara i samim time imamo već jedno određeno iskustvo u hodanju, te smo tajnik udruge Željko Bakunić i ja došli na jednu ideju da, pošto je ovo 20-godišnjica Požeške biskupije, a i osjećamo već duža potrebu da se na nama svojstven način, znači tim hodanjem, odužimo Svetoj stolici i svetom papi Ivanu Pavlu II. Odlučili smo se da predložimo našim članovima koji inače hodočašće s nama, da ove godine odemo na jedno hodočašće iz Nove Gradiške do Rima. Međusobno druženje, spajanje zelene i plave Hrvatske, dostojanstveno čuvanje sjećanja na Domovinski rat, ciljevi su jedinstvenog hodočašća dugog 950 km, na koje su, želeći se pokloniti vrhovnom poglavaru Katoličke crkve, zahvaliti Vatikanu na uloženim naporima bez kojih ne bi bilo suverene i samostalne Hrvatske, krenula 9 novogradiških, zadarskih i kutinskih branitelja. Na leđima su godine, stigle su i bolesti. Prilika da se osobno poklone Svetome Ocu je jedna od onih koji se ne propuštaju. Osim toga, godine su i onako tek pitanje mentalnog stava, a snagom vjere moguće je sve. Njih 9, od kojih najstariji ima 65, a najmlađi tek 42 godine, na put koji povezuje gradove koje je posjetio Sveti otac Ivan Pavao II, put vjere, nade, zahvalnosti i sjećanja, krenuli su prvog dana ožujka 2017. godine. Mada je riječ o prilično zahtjevnoj trasi i da do odredišta treba hodati duže od mjesec dana, sve ceste i onako, od kada je svijeta i vijeka, vode u Rim. Imaju oni kilometre u nogama, prije svega, one iz vremena ratnih 90-ih, a onda i uspješnih hodočašća do Vukovara, nacionalnih svetišta i mjesta stradanja svih onih koji su domovini poklonili ono najvrijednije, vlastite živote. Na put dug 950 km sa pomno odabranim darovima, slavonskom šlinganom košuljom ukrašenom zlatovezom, bečarskim šeširom, tkanicom i drvenom škrinjom sa slavonskim motivima, izrađeno rukom branitelja Željka Radošića, put Vatikana krenuli su novogradiški hodočasnici. Ipak, i pored entuzijazma, riječ je o poduhvatu koji zahtijeva višemjesečne pripreme i dogovore. Osim zahvalnosti koju nosimo u srcima, čuvajući tako i uspomenu na one koji su Hrvatskoj poklonili sebe, jedinstveno hodočašće je prilika da se nakon puno godina sretnemo sa dragim prijateljima i suborcima, povežemo Slavoniju i Dalmaciju i skrenemo pažnju na brojne, još uvijek neriješene probleme branitelja.
Od onog dana kad mi Arsen podijelio sa mnom ovu ideju, ja stvarno mislim da bi ja bila s vama, jer me toliko to zanijelo, okupiralo i zbiljavam svim srcem, ko čovjek, ne sad ko stručnjak, dajem podršku u tome. Stvarno ću pokušati da onak ljudski, pa i evo s aspekta svoje struke, pomognem koliko mogu, jer mislim da činite zapravo jedan, doslovno bih rekla, pothvat sada. Zapravo svi ste vi kao i mi mali obični ljudi koji se upuštaju u jednu veliku životnu, da tako kažem, avanturu koja ima plemeni cilj i ja sam sigurna da će mnoge stvari koje se inače ljudima dese kad se odluče za ovako nešto neuobičajeno i doslovno od povijesnog značaja. Mislim, valjda ste svjesni da je ovo povijesni značaj, ovo što radite ima, da ćete prvih dana imat snage, no negdje otprilike pretpostavljam da će kao i u nekim drugim projektima, da tako kažem, koje čovjek stavi pred sebe, negdje već u drugoj trećini puta biti određenih zamora, određenih kriza, da li ekipno, da li pojedinačno, gdje ćete morati zapravo znati kako ćete se s takvim situacijama suočiti. Najgore je kad ponestane snage, i one fizičke i one mentalne, pa se čovjek pita, kao i neku večer kako smo razgovarali, dijelili neka svoja iskustva, je li mi sad bliži cilj ili mi je bliži povratak, u smislu jesam dalje od kuće ili sam dalje od cilja. To su ti krizni momenti gdje će vjerojatno biti potrebe da se onako koncentrirate, pošteno i iskreno razgovarate da biste mogli nastaviti dalje. Sad ovako, ja ću vam dati adresu našega doma, dobro, i telefon. Dakle, ovako, tamo u Italiji mi to zovemo dom Muscolata. Dobro. A inače dom hrvatskih hodočasnika. Dobro. Nosi ime o Blaženom Ivanu Mescu. Da, to smo mislili da ste možda i dana. Ovako, Vjerozano, to je glavna cesta, ima tih nekoliko glavnih cesta u Rimu. To je pokraj Via Casilina. Ova naša Via Gardinano utječe u Via Casilina. Via Casilina. Vašoj grupi, vašoj grupaciji mi nećemo naplatiti, nego ako vi budete željeli ostaviti neki dobrovoljni prilog za one dane, možete, ali naše cijene se ne primjenjuju na ovaj oblik, hodočašćenja. Hvala, to je najmanji problem. Tako da je pomoć. Da, pa čujte, dužni smo, zato dom postoji. Dom je napravljen upravo zato da olakša i omogući i ovim siromašnijima i mi recimo također primamo dosta tih bolesnika koji dolaze specijalistima na liječenje, ali i tako i. Kada su svoje živote izložili na branik domovine i bili spremni žrtvovati taj svoj dar kako bi pokoljenja mogla uživati ono što smo stoljećima čekali. Jer od stoljeća 7. dakle od prve krsne vode koja je potekla po hrvatskim čelima, hrvatski čovjek je počeo gajiti čežnju da bude samostalan, slobodan, da može živjeti svoje dostojanstvo, da može u tom dostojanstvu ispoljavati sve one vrline koje nosi u svome srcu i svojoj duši. I oni danas na poseban način ističu te vrline. Ne samo moliti za nešto, nego biti zahvalan za ono što smo primili. Pa mi svojim molitvama podržavamo na ovom njihovom putu sa željom da taj put bude za njih što uspješniji i što duhovno plodonosniji.
kako bi na kraju svoga puta mogli s ponosom reći da ono što su učinili su za sve nas koji u domovini živimo, koji ćemo i molitvama i mislima pratiti na njihovom putu. Želim puno Božjeg blagoslova i neka im je ne samo blagoslovljen, nego sretan i zadovoljan put. Jer ono isto što čine i zajedništvo. Jer oni će biti zajednica, jedna mala crkva koja hoda ovim našim putovima prema vječnom gradu, prema Rimu, gdje je i srce, centar, glava naše crkve, gdje stoluje Sveti Otac Papa, a mi znamo da je Sveti Papa Ivan Pavao II među prvima priznao ovu našu domovinu i na taj način potaknuo svijet da isto to učini. Neka Gospodin ravna vašim putem i neka vas spasonosno raspoređuje. Neka Gospodin bude s vama i neka vas prati na putu. Put što ga sada s pouzdanjem započinjete, neka uz Božju pomoć sretno dovršite, a sve vas ovdje blagoslovio i sačuvao svemogući Bog, Otac, Sin i Duh Sveti. Sretno. Na putu do Vukovara, znamo kako je, nije lagano, nije jednostavno, ono što smo prošli, što sam prošao s vama, neki 35, skoro 40 km, vas čeka jako puno više. Tako da, znate šta su put. Da. Nije da prvi put, čestitam vam na odluci, mislim da je ovo stvar koju ćete se cijeli život sjećati. I ono što je najvažnije, promičite sebe, svoju obitelj i naš grad. Naravno, našu vjeru. Tako da, dečki, živite, radite, trčite, u stvari nemojte držati, hodajte i čekam vas kad se vratite. Sretan put. Hvala. Poštovani dragi naš Papa Franjo, hrvatski smo branitelji i vojni invalidi iz Domovinskog rata, koji su za hodočašće od Nove Gradiške do Vatikana u srca spremili vjeru, nadu, ljubav i dobro, a za svaki korak na putu od 900 km krunicu i molitvu. Rat je iza nas, hvala Bogu. Zateklo nas je zlo i srpska agresija na Hrvatsku 1991. godine. U ime svih građana, žitelja grada Novske, evo i u ime naših branitelja ovdje, zaželjeti vam dobrodošlicu i puno zdravlja prvo na ovom putu, jer dug je put, a godine čine svoje i nadam se ćete sve ono svoje ostvariti i prenijeti onu poruku mira i prenijeti zapravo poruku zajedništva, jer vjerujem da je to zapravo vaša intencija. Pa tako i sve žrtve koje su učinili branitelji za obranu naše i domovine, oni koji su živući, ali i onih kojih više nema, sjećamo ih se. Čestitamo svima onima koji su uspjeli preživjeti ta stradanja, a preminule pohranjujemo s dubokim poštovanjem u svom srcu i svojim molitvama uvijek pred križem, pa tako i danas ovdje u zahvalnosti Kristu Gospodinu izričemo svoje molitve, izručujemo ujedno i duše naših branitelja u pokoj vječni.
Rušili su nam kuće, mučili nas u logorima, ranjavali nas. Ubili 15.336 hrvatskih branitelja i nekoliko tisuća nedužnih civila. Voljelo je dušom i tijelom, ali svojim Hrvatsku nismo dali. Prije svega, još jedan dobrodošli u Kutinu. Drago mi je da smo vas mogli ugostiti i da vam možemo dati malo snage, prijateljstva da izdržite do Rima. Prošle godine sam bio na općoj audijenciji, rekli ste da ćete biti na općoj audijenciji. To je poseban doživljaj, ako je neko već bio zna to, ali ako ćete ići na posebno darivanje, to je još vjerojatno jedan doživljaj koji ćete sigurno pamtiti do kraja života. Želim u ime grada Kutine i svih svojih suradnika da se dobro osjećate na putu, da izdržite, da vam Bog da snage da izdržite do Rima, da vam se ništa ne dogodi, da se ne ozlijedite i da pronesete glas Hrvatske, sve ono što vi želite poručiti svijetu, da uspijete. Sretan vam put i nadam se da ćemo se opet vidjeti u Kutini. I za one koji boluju od teških duševnih i duhovnih bolesti, kojima su mnogi opterećeni. Sjećam se mnogih branitelja, civila obilježenih PTSP-om, mnogih depresivnih očajnih ljudi
misliti na one koje su životne poteškoće slomile, te trpe radi raznih oblika šizofrenije, straha, bijesa, ravnodušnosti. Neka i njih dotakne tvoja milost da ozdrave, da krenu dalje u svome životu, da u tebi pronađu snagu i vodstvo. Tako i na zemlji, kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u opasnost, nego izbavi nas od zla. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama. Ja sam rekao da ja moram sad tu utvrdu da idu. Kaže, kako znate? Znamo. To sad na to trenutno odgovori, to je teško. Znači sve ovo, ovaj put, tek na kraju. Onda će riječ same, a sve ovo što prolazimo, to će se izgledati. Nadamo se da ćemo moći bilo šta reći, suvislo i evo još ovo je u stvari put zahvale. Da. Mislimo da će u tom trenutku prevlada puno toga. Osjećaj, emocije, sam taj susret što čovjek može doživjeti jednom, bar na ovaj način kako mi pokušavamo da to odradimo. Evo, gospodina predsjednika, on je... Dogovorio da za jedno kratko ovako okrepljenje i druženje prije nego što vi idete, koliko sam čuo, idete na seminar. Sutra ujutro vas čekamo opet ovdje za okrepu i za 7 puta zaželimo, jel? Naravno. Vi morate rasporediti snagu i vrijeme, ali sigurno ste na vrijeme krenuli i samo nek vas zdravlje prati da stignete tamo gdje ste naumili. A to je velika stvar za sve nas, za cijelu Hrvatsku, što će se pojaviti u Vatikanu kod Pape sa jednim, vidio sam već sve kod kolege, sa jednim lijepim poklonima i svi smo na neki način dirnuti i ovo što mi vas dočekamo, to je najmanje što mi možemo. Evo, ali od srca je i ljudski. Da, to je najbitnije.
Evo što je gradonačelnik rekao, ja se isto zahvaljujem, drago mi je što smo ugostili. Žao mi je što nismo prije doznali. Da smo prije doznali, vjerujte da bi osigurali spavanje i tuširanje i sve. Ali evo, kaj, pošto je Pavo rekao, nama je drago da vas možemo, evo, najmanje znake dobre volje od nas, da vas ugostimo i... Želimo vam dobrodošlicu još jedan. Dobro nam došli. Da se malo podružimo, počastimo koliko bude imali vremena. I već sam već to jedan rekao, evo, kad se tiče današnjih 11 sutrašnjih je godino zaštiti da vas na svoje danas hvala. Znači, jako puno je moj otac je poginuo tamo od vas na našem ratištu. 99. brigada kad je došla tamo pomoći. I evo stvarno posebno, kad je god nešto vezano za Novu Gradišku, uvijek ćemo biti tu i uvijek smo uz vas. Jer bili ste prva sve amerikanske znate, sve šta je bilo. I samo bih htio, koja je žena odavde, Gradiški dan, 25 godina, moje priboj i mene drago da su došli u Budovni Slavonci. I sa svim tim radnim i ranjenim i mrtvim, što je sve te popise i sve, to god si zna, njegov čača je bio meni učitelj na internu, da ja sam da ću medicina učitelj. Oni su imali mržnju i oružje, a mi ljubav, krunicu oko vrata, molitvu i vjeru u Boga i dobro. Napatili smo se u 4 godine Domovinskog rata do slobodne nam lijepe naše Hrvatske. Evo danas smo dočekali naše hodočasnike koji idu iz Nove Gradiške za Rim, pješke. Dočekali smo ih u Zagrebu i Udruga veterana Vojne policije, ja kao predsjednik i kolegica Maja Lucić. Njihov pothvat je hvale vrijedan i vrijedan divljenja, jer tako nešto upustit se u njihovim godinama i s time što su oni dio njih i ratni vojni invalidi i dozvolili su si usprkos bolesti, usprkos toga svega što ih muči u životu, da kao branitelji nakon toliko i godina rata i godina koje su prošle poslije rata odluče se na tako jedan veliki pothvat. Sve ove godine ne zaboravljamo niti jedan dan izraziti zahvalnost Bogu i onima koji život za Hrvatsku dadoše. Danas je Republika Hrvatska slobodna, neovisna, demokratska, međunarodno priznata država, članica Ujedinjenih naroda i Europske unije. Ovdje ugostili, se na ovakav put odlučili koji je sigurno za vas naporan i težak, ali sigurno bio je teži još onaj 90. kad smo krenuli svi i kad smo napravili ovaj dio priče da možemo danas se družiti i hodati slobodno po ovoj našoj lijepoj i dragoj Hrvatskoj domovini.
Ja sam kao pokušao vas ugostiti u najboljem smislu što je pružiti vam stvar vaša, ono što ste tražili od nas i nadam se da ćete biti zadovoljni s našim prostorom. Skupa, evo na ovome dočeku koji za nas jako puno znači. Danas u stvari jeste najbitnije uz ovo što hodamo u hodočašće, isto tako i povezivanje sa svim braniteljima u ovom dijelu Hrvatske. Znači od Nove Gradiške pa do Splita i nadamo se da ovo neće ostati samo na ovome. Mi se nadamo jednoj znači daljnjoj suradnji, bez obzira na hodanje, ne hodanje, nego da ostanemo znači u jednom kontaktu, da jedni druge pozivamo, da jedni s drugima se družimo, da znači stvorimo jedno trajno prijateljstvo. Velika nam je čast što je vatikanska diplomacija kao prva u svijetu još u listopadu 1991. godine objavila da radi na hrvatskom međunarodnom priznanju. A 13. siječnja 1992. godine i priznala našu Hrvatsku. Puno nam je to značilo i onda i sada. Zahvalni smo svim srcem za sve dobro koje je za hrvatski narod učinila i čini Sveta Stolica. Čast nam je što je hrvatsku zemlju poljubio Sveti Ivan Pavao II. I zahvalni smo mu što je posjetio Hrvatsku čak 3 puta. 1994., 1998. i 2003. godine. Sveta misa koju je Sveti Ivan Pavao II. Predvodio na Zagrebačkom hipodromu, koje je prisustvovalo gotovo 1 milijun vjernika, ostala je zabilježena kao najposjećenija misa u hrvatskoj povijesti. Pozdravljam ove drage dečke koji idu pješke iz Nove Gradiške prema Rimu. To je jedan pothvat koji je zadivljujući i posebno sam radostan što vi njegujete uspomenu na toga dobrog papu, velikog papu koji je pridonio da dobijemo zrak. Ne zaboravimo zahvalnost prema ljudima koji su nas zadužili svojom žrtvom, svojom dobrotom, svojom riječju, a među njih spada dakako i Papa Ivan Pavao II. I hvala.
Bitno su oni. Pa onda ulje, sad na kraju malo. Dečki, poželim vam samo snage da izdržite do kraja i da, ne da Bože, ne ostavi nikakvih posljedica negativnih ovaj put i umor koji treba iznijeti do Rima. Da. Pozdravite mi Rim, ja sam tamo boravio dugo, skoro 20 godina. Da. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Blagoslovio vas, čuvao i pratio svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Neka bude sretan, blagoslovljen put, kao što rekao, da ne bude nikakvih neugodnih posljedica od umora i puta i da ostane vam trajno u sjećanju kao jedna i radosna žrtva koju prikazujete i za sebe i za svoje obitelji i za našu domu. Blagoslovljen všemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Svece ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdani daj nam danas i otpusti nama duge naše,
kao i mi otpuštamo dužnicima našim. Dobroporci Milovinac, evo dobrodošli evo, u naš kraj, u našu malu zajednicu. Evo sad smo slušali sam malo prastanka, ono što je sigurno da u ovoj općini su graditelji svi dobrodošli i uvijek ćete biti dobrodošli. I ovo je večera samo jedan mali znak pažnje evo, prema vama, prema jednoj, rekao bi, divnoj, humanoj akciji koju radite za Hrvatsku. Na neki način, evo, ovu turu koju radite, vi povezujete Hrvatsku, povezujete sve nas. Mi smo samo, evo, uz ovo večera što smo s vama, evo, ponosan sam da možemo biti mali dio ove cijele akcije. Godan boravak ovdje u Svetom Roku i stavljamo se na raspolaganje što vam možemo pomoći, evo, i sad i u ovoj akciji koju ove godine radite i koju ćete raditi u budućnosti. Hvala vam što ste došli. Nema baš nekog vremena. Ja sam svakako kako se doći na more? Čim se družim s tobom, moraš da te već nemanja sam. To je u redu, to ne daj. To je 29. Šajpare. Pa svi su izgrađeni. Šajpare. Ne, ona je govorila. Pa ona je rekla da me ima. Ona je rekla da se javi. Da se vidio da konjima u more. Kako, evo, oni svi znaju, da ja jednostavno napravim 35 km. Ovako, da mi neko reče da je 35, to nema šanse. Znači, oni me nose. A tebi zahvaljujemo, pogotovo i Jusufu isto što ste s nama sada večeras, normalno, i s naši prijatelji. Evo, hvala vam.
Sutra ovdje spavamo. Ne, gledaj, kakav sam dobio. Sigurno će biti uđe. Sad uđi u sobu ljubavi. Uđi u sobu ljubavi. Čekaj. Ajmo tuča, jasno. Strava. Gdje? Sutra nema. Ja imam vreću za spavanje, ovo je šteta kvara. Evo ih, dečki ulaze u Trogir. Umjetskog grad Trogir, Trogirium. Znači pozdrav. Evo nas u Trogiru. Evo ga, najljepši grad. Evo ga, načelnik Trogira. Evo ga, stigli su dečki. Evo, Arsen, gotovo. Nismo još. Baš onako kako su planirali, nakon točno 20 dana, hodočasnici o kojima pišu svi mediji, dolaskom u Split odradili su posljednju hrvatsku dionicu putovanja života, a onda do ukrcaja na trajekt za Anconu i službeno druge velike dionice puta, one talijanske. Iako umorni, uz puno zahtjevnih ruta, problema, patnje, znoja i ustrajnosti, osmorica branitelja hodočasnika, praćeni sve brojnim medijima, sve bliže su cilju, polako su postali svjesni veličine vlastitog pothvata. Došli smo u Split. Evo ga. Neću reći da je grad Hajduka, ali... Ko je rekao da nećemo stići? Pozdravljamo Ljubu, normalno. Prva etapa, završena. Ljuba broj 1, je. Ali nakon toga, kažem, Julija će vam pokazati crkvu, tu, evo, mislim, možete se pomogti. Ja sam zvao župnika, mislio sam vam kazati, međutim nije mi se javio. Ako se javi, vjerovatno će vas imati toga, samo dočekati vrijeme. A nakon toga, evo, posjet muzeja, pod Alkarskim dvorima, danas spomen soba, da isto da to obiđete. I muzej imate 40-ak, pola sata, 40 minuta da to prođete, tako da to je naš otvoreni muzej koji smo otvorili na 300. Sinjsku alku. Javite, nije problem, bit će nam drago da vas možemo ugostiti, da vas možemo primiti među nas, da možemo pokazati isto taj naš dom branitelja i gdje mi moramo, znači,
Eto, da napravimo jednu zajedničku večercu, tak nekakav, da se malo potrudimo. I naše gostoprimstvo. Eto. Hvala. Hvala vam Ja puno. sam govorio, neka Željko sada možda zaključi Pa ništa, ja zahvaljujem, bilo mi je zaista i meni Igoru zadovoljstvo biti danas s vama. Kad sam čuo, ja sam evo danas saznao da vi dolazite, inače kao hrvatski branitelj, meni je to posebna čast i zadovoljstvo i ponos da vi idete kod Svetog Oca Pavla. I družiti se s vama, evo uvijek čovjek nauči nešto novo, razmijeni neka iskustva i mišljenja. Vidim da mi i u politici i u sveme ovo ostane, dišemo od prilike jednako i da to mi je još jedno, još i draže, još veće zadovoljstvo. Nastojat ćemo, kad budemo, ako bude mogućnost ikako, kod odlaska na ovu jubilarnu, odnosno svečanu Sinjsku alku u Vukovar, vjerojatno ćemo prolaziti kod Nove Gradiške, pa ili u odlasku, možda prije u povratku, ako to bude ikako bilo mogućnosti, javit ćemo vas i bit će nam zadovoljstvo da vas posjetimo. Isto tako, kad budete dolazili ovdje za neke buduće Sinjske alke, a i mimo toga uvijek se javite, jer što se nas tiče i mene osobno, a i Igora, jer znam kako Igor diše, vi ćete biti uvijek naši dragi gosti i prijatelji. Ja još dodati, znači, pratit ćemo vaš put dalje do audijencije, do Svetog Oca, želimo vam na tome putu zaista puno sreće i uspjeha da sve prođe u redu i opet kažem, nakon te audijencije uz blagoslov Svetog Oca da se sretno vratite u svoju Novu Gradišku, promovirali se Hrvatsku, hrvatske branitelje i ljubav koju hrvatski narod gaji prema Svetoj Stolici. Hvala vam. Hvala vam što ste bili u Sinju. Hvala. Nije mala stvar propješačiti Hrvatsku, a onda stići do Vatikana. Zahvaljujući novim prijateljima stečenim na putu, dragim ljudima koji ih sa ljubažnošću primaju u svoje živote i ozdravljuju, proljeću po mjeri i providnosti, moguće je izdržati sve. Sad ga malo prije. Prije su povod. Jedan pizat, kad pogodnji doček mi stavio na to. Nema. Nema to. Nema, nije. Ne bjega, a sad ste dobro. Kad se mi napucano, vaša briga za sve. Kaži, prvo. Nije želja, nije. Eno, brat. Karmela. Šolta. Imamo, ali voda.
Hodočašće je samo po sebi životni poklon koji mijenja čovjeka. Nesvakidašnji pothvat koji na jedinstven način promovirao Novu Gradišku, Hrvatsku, spojio hrvatski kontinent sa Hrvatskim morem, Slavoniju sa Dalmacijom. Oživio je sjećanje na Domovinski rat, prijateljstvo stvoreno u rovovima i uspomene, potvrđujući kako je vjera i nada jača od svake prepreke. Come si dice, una denascita, capito? Perché se no io mi più Cavale. Ti kao? Što ti me brigaš ti? To je moje osobno pravo. Cesta je 313. Ovo je izlazak iz Piše. Termija, to je izlazak iz Termija. Da, nema veze. Samo da vidimo kad povećaš prvo mjesto. Slika je ovako. Nema most, to je sad sve pomaknuš. Monte Rotondo. Da. A ovo Pioggia Moreto, a tu nam je negdje movimento troppo fermi in compagni, arriva poi Bonucci, il passaggio di ritorno non è un granché, Zampagnini. Sada mi spekla ono kosu djela. To treba spati. Morat ćemo posuditi. Ti kemije daješ. Ko zna pegla? Kako je?
Znaš šta me jedino? Nemam parmezana. Hodajući iz osobnih, dubokih razloga, zahvalni dragom Bogu što su preživjeli rat i bolesti, od kojih svakodnevno umire na desetine branitelja, novogradiški će hodočasnici put dug 950 km, koji je trajao 37 dana, pamtiti do kraja života. Veliko hvala svima koji su nas na putu dočekivali, hranili i pružili utočište, kao i svima koji su pomogli da ovakvo hodočašće bude moguće. Ovo je naš zajednički put i samo zajedno smo mogli ostvariti ovako veliki pothvat.
Očima židovskih vladara, daže kontakta čovjek Ješa, po Kristu Još jedan vaš zekak tamo susjed skoro, gospodin Milan koji radi u zavodu. Koji su Stav reći, gdje ste bačili? Naša župa. Blagoslovi gospodin Nasir Kovedara, blagoslovi vodočasnike, neka njihov trud, neka njihov napor bude na dobrobit i njih i naše domovine po Kristu, gospodinu našemu, Otca i Sina i Svetoga Duha. Dobar tek. Grobice koje smo spominjali je da je Avo. Ovo je znači povijesni grb koji imamo i u crkvi, dole na par mjesta je napravljeno u smislu. Evo ga, dakle, imate dvije karte za prima fila, to su karte za one koji idu na rukoljub papi, koji nose poklon. I to ste vas dvojica i ostatak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tako da i danas sam sa zamjenikom šefa pontifikalne kuće, dakle papinske kuće razgovarao i on je rekao, pa da, to je lijepo, ljudi hodaju, to je izraz prave vjere i tako da se učinu da popunite o dizajnu i fotografiju. Dakle, tamo će biti jedan monsignor koji zove Sapienza, on je nadležan za to raspored i on će uz papu hodati. Da li će netko, ja ne mogu biti s vama napred, dakle to je samo za vas, ja ću biti na drugom mjestu traga, ali mi ćemo se vidjeti, ja ću doći tamo, budite, šta da vam kažem, budite tamo prije 9, budite u pola 9, morate proći kroz kontrolu ulaska, dakle budite tamo najkasnije pola 9, 8 i 15. Mi pokušamo upiti svaki trenutak ovo. Riesce a infondere grande consolazione e pace, facendo percepire come il Signore è sempre accanto a noi e non ci abbandona mai.
Papa! Francesco! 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 Vjerni kršćanskim korijenima i svojoj katoličkoj crkvi. Eto nas nakon dugog puta pred vama, dragi Papa Franjo. Ovo je hodočašće, naša skromna žrtva i doprinos širenju vjere i nade. Pješačili smo 900 km u molitvi da se zahvalimo Svetoj stolici, Svetom Ivanu Pavlu II i vama, dragi naš i poštovani Papa Franjo, za sve dobro koje činite za hrvatski narod. Teško je pronaći riječi kojima bismo opisali kolika nam je čast i što za nas, hrvatske branitelje i iskrene vjernike, znači biti u vašoj audijenciji. U ovoj, u našim životima, najsvečanijoj prigodi darujemo vam dio naše tradicionalne slavonske nošnje u škrinjici naših predaka, koji smo pješice donijeli od Nove Gradiške do Vatikana. A sa sobom smo na ovaj daleki put ponijeli i donosimo vam srdačne pozdrave i dobre želje tisuća naših sugrađana, Hrvata i vjernika. Prije svega, evo, dozvolite mi čestitati hrvatskim braniteljima, dragovoljcima, hrvatskim ratnim vojnim invalidima, čestitati na toj odlučnosti, na spremnosti prihvaćanja tog izazova. Naime, nije jednostavna odluka i nije niti malo lako to što taj poduhvat koji su učinili i zaista im od srca čestitam i sretan sam da sam na čelu ministarstva koje zastupa takove ljude koji su branili svoju domovinu u Domovinskom ratu, koji su dali svoje dijelove tijela, svoje zdravlje, ali s druge strane koji su sačuvali taj pobjednički duh i ovo je izvrsna prigoda predstavljanja i braniteljske populacije i Republike Hrvatske i zaista im čestitam na svemu onome što su učinili i kroz Domovinski rat i posebno evo u provedbi ovog hodočašća. Ipak 950 km, razni klimatski uvjeti sa narušenim zdravljem, to mogu samo ljudi koji su iznimno snažnoga duha, ljudi koji su odlučni i ljudi koji su i danas evo spremni predstavljati svoju zemlju, svoj narod i posebno me raduje ta činjenica da su se odlučili na taj put prema Svetoj stolici i da su bili na audijenciji kod Svetog Oca. Zaista me raduje ta činjenica. Cjelokupna ta relacija kojom su prolazili na najbolji mogući način predstavljali su hrvatske branitelje i našu noviju hrvatsku povijest, naš Domovinski rat na koji smo ponosni. I dao da bude živi znak ljubavi nebeskog Oca u hrvatskoj zemlji.